Prijatelji, pozdravljam vas. Dobrodošli na naš kanal. Danas ćete naučiti kako napraviti najefikasniji organski dodatak na svijetu. Zato obratite pažnju na svaki savjet, svaku tehniku i svaki korak po korak, jer sam sigurna da ćete od danas ovo koristiti na svim svojim biljkama. Danas vam donosim dvije super tehnike za oporavak biljaka od bolesti plemenjače, žutila lišća i mnogih drugih, ali i za cvjetanje bez opadanja plodova te za veliku berbu povrća. Zato ostanite do kraja videa da naučite nešto novo. Zato, dragi prijatelji, lajkujte i podijelite ovaj video sa što većim brojem ljudi, a za vas koji ste novi, pretplatite se na kanal kako ne biste propustili ni jedan koristan savjet. Pa idemo na video. Dakle, prijatelji moji, savjet i tehniku koju želim da vam danas prenesem tiče se vas koji želite da saznate kako da oporavite biljke koje se suše, stagniraju ili su oboljele. Ali ne očajavajte, jer danas ćete naučiti mnoge savjete i organsko gnojivo kako bi vaše povrće bilo zdravo i to na najbolji način koji postoji, na organski način. Zato obratite pažnju na svaki savjet i korak koji vam donosim u ovom videu. Ovaj video posebno je koristan za mlade baštovane, jer je jako važno da i oni nauče na koji način, a na potpuno prirodan i organski, da uzgoje svoje povrće. Ako cvjetovi venu, listovi žute i opadaju, najvjerovatnije ćete izgubiti biljku ako je odmah ne prihranite biljnom infuzijom koju vam danas donosim ovim videom. Dakle, ovo organsko gnojivo ovdje bogato je azotom, fosforom, kalijumom, magnezijumom, borom, ali ovo organsko đubrivo ima mnogo hranjivih sastojaka potrebnih za sve vaše biljke. Potrebno nam je 1,5 decilitar mlijeka. Mlijeko je, osim kao prehrambena namirnica, vrlo korisna u vrtu kao sredstvo za zaštitu i gnojidbu raznih biljaka. Sadrži hranjive tvari koje omogućavaju biljkama normalan rast te poboljšava njihov imunitet. Koristi se kao sredstvo za zaštitu od patogenih mikroorganizama, kao sredstvo za zaštitu od insekata, kao prirodno gnojivo i biostimulator. Dodat ćemo i jednu malu kašiku kurkume. Kurkuma sadrži cijeli niz vitamina i minerala. Sadrži vitamine B6, B3, folnu kiselinu te minerale kalij, željezo i mangan. Zbog svoje velike ljekovitosti na ljudski organizam, u novije vrijeme se sve više koristi i u baštovanstvu. Za ovu organsku prihranu koristila sam i osušen domaći čaj od nane, jer sadrži obilje hranjivih tvari. Nana je sjajan izvor mangana, bakra, kalijuma, a njezin miris tjera brojne štetočine iz našeg vrta. Dodajemo i 3 čena češnjaka. Često ga nazivaju kralj vrta i voćnjaka, jer osim što je zdravo povrće, izuzetan je za prihranu biljaka jer pojačava njihov imunitet, tjera štetnike i umanjuje pojavu biljnih bolesti. Njegova efikasnost dosta dobro se pokazala u uzgoju jagode. Češnjak posađen pored jagoda štiti jagode od pojave botritisa ili truleži plodova. Najbolje je pored svakog busena jagode posaditi češnjak. Bijeli luk je odličan protiv brojnih štetnika i bolesti, mrava, lisnih uši, tripsi, plemenjača, alternarija, virusa na paprici i mnogih drugih. Dakle,
Nakon što smo sjedinili ova četiri sastojka, dobili smo koncentrat. Nećemo ga koristiti kao ovakvog da ne bismo jačinom svih ovih sastojaka uništili naše biljke. Procijedit ćemo ga. Krupne sastojke nikad nemojte bacati. Pogledajte kako ćemo ih iskoristiti. Zbog svih navedenih ljekovitih svojstava za naše biljke, možete ih dodati u zemlju oko biljke ili u saksije sa raznim cvijećem. Procijeđeni koncentrat razblažit ćemo sa 7 litara vode. Sada sa ovom tekućinom možete prskati vaše biljke. Najbolje je da to radite ujutro rano ili naveče kasno i to svakih 15 dana. Ako su vaše biljke dosta zaražene, onda ih tretirajte svaki peti dan. Ono što vam preostane, nemojte bacati. Možete ostaviti u frižider do 30 dana. Na ovaj način sve vaše biljke će biti prelijepe sa zelenim listovima, zdravim korijenjem, zaista pune hranljivih tvari spremne za cvjetanje i rast. Ova organska prihrana radi za grožđe, paprike, paradajz, krastavac, pasulj, boranije, lubenice, tikve, dinje, sukulente, radi za anturijume, orhideje, ljubičice i za sve vaše ostale cvjetne biljke. Ova tekućina najbolje djeluje preventivno, ali može biti i efikasno sredstvo u uklanjanju postojećih gljivičnih oboljenja. Uvijek zapamtite staru izreku da je bolje spriječiti nego liječiti. Ono što je jako važno da vam još jednom napomenem da prskanje biljaka na suncu može izazvati opekotine na listovima. U slučaju da nemate domaći čaj od nane, možete koristiti i kupovni u filter vrećicama. Ova tekućina zaista je djelotvorna za vaše biljke, a do svog izražaja dolazi sa ova četiri sastojka. Ako ste posvećeni ekološkom načinu uzgoja povrća, onda se nadam da vam je današnji video bio od koristi. Dragi prijatelji, podijelite ovaj koristan sadržaj i sa vašim prijateljima na društvenim mrežama. Ne zaboravite nam ostaviti like ili srce. Hvala vam na tome!